James Allen, 20. lipnja. Ljudi kliču za mirom, a nema mira, već nesloge, nemira i borbe. Bez one mudrosti neodvojive od samoodricanja ne može biti ni pravog i trajnog mira. Mir koji proizlazi iz društvene povezanosti, iz prolaznih zadovoljstava ili iz svjetovnih uspjeha, po svojoj prirodi prolazan i sagorijeva u vrelini žestokih nevolja. Jedino nebeski mir izdržava svaku nevolju i jedino nesebično srce spoznaje rajski mir. Jedino svetost donosi vječni mir. Samokontrola vodi do njega, a sve sjajnije svjetlo mudrosti vodi putnika na njegovu putu. Čim stupi na put vrline, kuša mir u određenoj mjeri, no potpuno ga spoznaje tek na vrhuncu besprekornog života kad sepstvo nestane. Ovaj unutarnji mir, ova tišina, ova harmonija, ova ljubav jest kraljevstvo nebesko. Spoznaj svjetlo koje nikad ne blijedi.